Poštovani gledatelji, dobrodošli na drugi turnir Basket for Kids projekta u organizaciji Sport kluba. Turnir koji se održao u Poreću. Poreć kao drugi od četiri ukupno domaćina ovog prvog dijela natjecanja prije Final Fora koji će se održati iduće godine. Prva utakmica koju pratimo dvoboje između momčadi Pule i Pazina, dakle istarski okršaj je u istarskom gradu. Odmah na početku jedan promašaj sa strane ekipe iz Pazina koji nose plave dresove. Odmah i prva prilika pod košem. Što se sastava tiče za ekipu Pule, Ivković, Lapović, Perković, Ljevar, Damjanac, Galešić, Mogus, Kabić, Licul, Kalčić, Belinić i Stifanić. Među vremenu i prvi koš na utakmici od strane Puljana. Za Pazin, Šulac, Gverin, Starić, Varvaruk, Burić, Andrušić, Sironić, Hilpert, Kolić i Zović. Puljani, odnosno Pazinjani gube loptu u napadu, a sada odmah i pokušaj za tricu. Hrabri mladić u ekipi Pule. Stifanić, nažalost, njegove ekipe lopta nije prošla kroz obruč. Još jedan težak promašaj. I evo šansa za kontranapad. No i ovoga puta lopta nije željela proći kroz obruč. Međutim, Puljani i dalje u posjedu lopte. Nisu Puljani iskoristili napad, šansa za Pazin iz jednog lijepog prodora, ali oglasio se i sudac dvoboja Gađić, koji je dosudio i prvi prekršaj. Slobodna bacanja za ekipu Pazina, Šulac na liniji. Odnosno, bio je to Galešić. Galešić koji je promašio prvo slobodno bacanje, još jedna prilika. I ovoga puta promašen pokušaj, ali Šulić skače najniži. Momak pod košem uspio doći do lopte. I sada snažna reakcija sa strane igrača sa brojem 16 Starića. Međutim, opet su Pazinjani promašili priliku za košem. Jedan no look pass od strane Licula nije prošao. Tako da će Pazin ponovno dobiti šansu. Ali kako sada pogreška kod izvađanja lopte sa strane, međutim još jedan promašaj. Problemi na obje strane sa realizacijom, sa preciznošću. Dužan napad za ekipu Pazina. Čujemo i pozadine trenera kako pokušava animirati svoju ekipu. Traži povišene ruke kako bi se ipak obrana bolje postavila. Imamo izgleda prvu izmenu na utakmici. Ali prije toga ćemo imati i prvi timeout. Kao što vidite, rezultat 3-0 za ekipu Pule, dok njeni protivnici iz Pazina još uvijek imaju problema sa ubačenim prvim košem, odnosno ostvarenim prvim poenima. Vidjet ćemo da li će druga postava koju vodi trener
Dario Lukšić biti uspješnija. Ta prilika je upravo sada. Odlična obrana ekipe iz Pazina. Još jedan promašen napad, ali sudac je vidio da je igrač iz Pazina nagazio na out liniju, tako da je i dalje napad za Pulu. Pula koja je sada jedina postigla koš na utakmici. Jedan za malo prekršaj u napadu, ipak suci se nisu oglasili. Još 12 sekundi do isteka napada. Na drugu stranu lopta. Pokušaj jedan i evo koša za ekipu Pule koja vodi 5-0 u ovim trenucima. Evo možda i najbolje prilike za Pazin. I opet promašaj. Bio to Zović. Jedan atraktivan potez Sironića koji ponovno nije našao svoj put ka mrežici. Dosta pogrešaka sada s obje strane. Da se ipak malo smiriti situacija lopta, ali opet vidi šansu i evo nam prvo koša za ekipu Pazina. Strelac je bio Burić. Puno se otvorila sada obrana Puljana, tako da je Burić odlično reagirao i Burić, odnosno ovoga puta njegov suigrač Zović, odlično krade loptu. Ali će se obraniti Puljani. I još jedan koš za ekipu Pazina. To je ipak nešto drugačija postavka na terenu. Još jednom sjajno igra obranu Zović koji non stop čeprka tu loptu i za malo je opet došao do posjeda. Manje od dvije minute do kraja prve četvrtine. Pokušaj je ništa. Borba za loptu žestoka na obje strane. Čini se da je sudac ipak odlučio kako će posjed lopte ići u ruke Pazinjana. Ili možda se to sada promijenilo, ipak nije. Šansa za Pazin da dođu čak i do vodstva nakon nešto lošijeg uvoda u utakmicu. Za dva, težak promašaj. Visoka obrana ekipe iz Pazina. Za malo su došli do posjeda lopte. Ipak ništa niti od ove situacije. Zadnja je minuta. Šanse da još neko ubaci koji koš ovdje sada. Sjajna, fantastična obrana. I blokada Sironića. Odličan fake, još jedan pokušaj, ali Divković je promašio. Ostalo je 20 sekundi do kraja prve četvrtine. Posljednji će biti napad za ekipu Pazina. I jedan atraktivan potez Sironića koji nije prošao. I još jedna šansa za Pazin, da li će doći do koša, blokada, neće biti ništa, zadnja sekunda i kraj je prve četvrtine koju je ekipa iz Pule dobila rezultatom 5-4. Očekivano neizvjesna utakmica. Naravno, veselimo se nastavku dvoboja. Da vidimo ko bi ovdje mogao doći do prve pobjede na porečkom turniru. Borba za titulu najboljeg u Hrvatskoj. Osijek, Poreč, Zadar, Čakovec, 32 momčadi, samo na Sport klubu.
Početak je druge četvrtine, vodstvo za ekipu Pule 5-4 i šansa za Puljane za prvi koš u drugoj četvrtini. Pokušaj nije prošao, ali zato drugi put uspjeh 7-4. Andrušić traži slobodnog igrača, nikomu se ne otvara, ali konačno je prilike. I onda velika pogreška Hilperta. Šansa za kontranapad, moguć od strane ekipe iz Pule i opet pogodak. Odličan nastavak utakmice za ekipu iz Pule. Andrušić ponovno kod lopte, dosta dugo drži loptu u posjedu. I šansa pod košem, bila je to dobra situacija. Međutim, Starić nije pogodio. Još jedan težak pokušaj, Starić ovoga puta zatvara skok, dolazi do posjeda. Čaran ostaje Kolić koji nije pogodio. Za tranzicija, ali i odlična obrana. I kakva promašna šteta za Puljane. Međutim, odmah se stvara nova šansa. Kakav je ovo sam bio skok, spašena loptom, nevjerojatan potez. Za svaku pohvalu zbog borbenosti. Šansa za koš nije prošlo. Šulac je bio taj koji se sjajno bacio. A evo kontra napada za Pulu i pomalo prestrašen Galešić od onoga ko dolazi iza leđa. Nije uspio pogoditi. Da se može formirati još jedna šansa, ipak neće i do pokušaja za košem dolazi Kalčić. Na koncu ipak lopta ulazi kroz obruč. Nastavlja se vrlo dobra serija koševa od strane ekipe iz Pule. Davanja koji je prošao, ali nema prave prilike za košem i na liniju je nagazio Perković. Slobodna bacanja za ekipu iz Pazina, prilika da se konačno upišu strelce u drugoj četvrtini. Kao i u prvoj i u drugoj su Pazinjani loši započeli četvrtinu. Sad na liniji Andrušić. Još jednom promašaj, ali i time out. Kratak time out, napad je za Puljane. Oni su povezali 6 poena u drugoj četvrtini. S druge strane, ekipa Pazina još uvijek bez ubačaja. Thank you.
Ali Pazinjani će dobiti novu priliku sa linije slobodnih bacanja. Na liniji je Zović. Jakov Zović. Da će biti upravo on koji će baciti prvi koš u četvrtini. Nažalost, prvu loptu je promašio. Aj, drugi put, očito je ciljao na pomoć Pločini. Skupu napadu bio je od strane Sironića koji onda jednog atraktivnog poteza promašuje, ali Sironić sada odlično reagira u obrani. I evo koša za ekipu Pazina napokon, bio je to Gverin. I opet sada Sironić prolazi nakon što je ekipa iz Pule povezala 6 poena u drugoj četvrtini. Sada u kratkom periodu 4 poena za ekipu Pazina. Drži Mogus i onda pokušaj asistencije u reket, što će sudci dosuditi. Traži jedan od igrača iz Pazina, kratku stanku dok zaveže tenisicu. Da se može nastaviti. Ulazimo u završnicu druge četvrtine, odnosno prvog poluvremena. Zović je zaboravio loptu, posljednja minuta. Sironić. Sironić vraća skroz na krilo. Još jedan pokušaj, ali ništa. Kontranapad za ekipu Pule. Međutim, još je to bilo izvedeno. Sironić. Za malo je pogodio, šteta za Sironića, lopta je iscurila iz obruča. Lopta Puljanin na trenutak, ali ipak se stvara prilika, 5 sekundi, šansa i nije pogodio Kabić. Posljednji trenuci. Kraj druge četvrtine koju je ponovno dobila ekipa iz Pule sa 6-4. Međutim, rezultat je vrlo tjesan. Neizvjesna utakmica nas očekuje u nastavku 11-8. Borba za titulu najboljeg u Hrvatskoj. Osijek, Poreč, Zadar, Čakovec, 32 momčadi, samo na Sport klubu. Počinje drugo poluvrijeme utakmice Pule i Pazina. Momčadi iz Pule 11-8, ali odmah šansa za Pazin. I evo odmah i prvog koša u drugom poluvremenu. Mi smo dugo morali čekati. Strijelac je bio Andrušić.
odlična reakcija za igrača iz Pule. Stefanić koji se nalazi na liniji slobodnih bacanja. Tu je precizan. To je izjednačena utakmica u trećoj četvrtini. Sivanić pokušaj nije prošlo, ali skok u napadu. Pod košem, još jedna šansa, lijep potez na drugi oproč, ali ništa. Malo je došlo do kontranapada za ekipu Pule, međutim, Sironić, još jedna šansa, odličan fake i evo koša. Pazin puno bolji u trećoj četvrtini i vidi se i promjena garda sada u utakmici u drugom poluvremenu. Odlična obrana, još jednom za ekipu iz Pazina, ali su bili koraci, kakva pogreška sada. Uvijek se mladi momak. Još dvojici svojih suigrača. Pokušaj, ali još jedan i treći put šansa za Pazin. Opet promašaj. Puta je pogodio Gverin, ali dalje napad za napadom ekipe iz Pazina. Sironić na trenutak. Dovoljno vremena za napad. I odličan potez za Andrušića od Loče. Promašu Puljani, ide jedan interesantan pokušaj od Ploče i još jedno koša. Glasio se i zapitnički stol. Slijede izmjene, momčadi Pule. Nogom koji nisu zabilježili suci. Još jednom odlična obrana ekipe iz Pule. Sada čvrsto obrane na obje strane, čak igrači ne dobivaju priliku niti uputiti loptu prema košu.
bacanja za Kulu. Na liniji je Damjanić, odnosno Damjanac. Drugi put je ipak pogodio. Oglasili suci, Sironić će izađati slobodna bacanja. Jedna brza izmjena u momčadi Pule. Ali vraća mu se lopta, Sironić vraća i pogađa sjajno. Starić. Ekipa iz Pazina definitivno u prednosti. Sada u trećoj četvrtini, još otprilike 90 sekundi do kraja treće dionice. Pokušaj težak za Belinića. Sironić velikim koracima grabi. Sironić za malo pogađa, nije prošlo. Sironić morao pogoditi. Opet griješe igrači iz Pule. Šansa sada, odlična obrana, blokada od strane Stefanića. Starić hvata loptu, Starić juri u kontru. Će neko doći do njega. Opet gube Kuljeni loptu. Sironić do Starića. Za dva i pogodak. Posljednje sekunde u trećoj četvrtini, imali još šanse za pokušaje Puljana. Ipak nisu uspjeli loptu izbaciti, odnosno uputiti šut prema košu. I nakon tri četvrtine, 17 za Pulu. Ali imamo sada novog vodećeg, 19 poena za momčad Pazina. Kod nas definitivno završnica u posljednjoj dionici, završnica koja bi trebala biti vrlo neizvjesna. Borba za titulu najboljeg u Hrvatskoj. Osijek, Poreč, Zadar, Čakovec, 32 momčadi, samo na Sport klubu. Počela je posljednja četvrtina prve utakmice Porečkog turnira između Pule 1-9-8-1 i Pazina. U vodstvu ekipa iz Pazina 19-17. Pokušaj Puljana za tricu nije ovoga puta prošlo. Sada su se oglasili i suci. Za koju stranu? Za ekipu Pule. Na liniji slobodnih bacanja Lapović. Skok.
Silber se malo sada preračuna u vođenju lopte, nije prošlo. No, Sironić, odlična obrambena reakcija. Sirao je sada izgubljenu loptu protivnika. Pokušaj za dva, nije pogodio Lapović. Odnosno, je to Gverin u ekipi Pazina. Još jednom Gverin. Ali Gverin, kako loše dodavanje. Pokušaj iz daljine, eventualno. Lapović ovoga puta. I evo ga, koš. To je za ekipu iz Pule koja je uspjela izjednačiti. Još jedan koš za Puljane koji budno slave taj koš i odmah reakcija na drugoj strani. Imamo i prvi timeout. Sada Puljani ponovno preuzimaju vodstvo. Burna podrška s tribina. Vezano sa momcima na klupi koji bodre svoju petorku na terenu. Pa Pule u minimalnom vodstvu. Sironić. Sironić traži put prema košu, malo isforsirao, izgubio loptu, ali vraća mu se u ruke. Sironić i onda opet u borbi. Sada zaista velika bitka za svaki posjed lopte koji može biti ključan. I onda greška, ali napad za Pulu. Međutim, sudac se oglasio. Svira korake. Sironić sudi se sa polu odstojanja. Traži prostor za ulaz prema košu. Mesto sada su najslađi oni, najlakši poeni. Jedan potez i evo koša za ekipu iz Pazina. Pogodio je Gverin. Sada su opet suci se oglasili. Prekršaj, lopta sa strane. Pod koš, lijepa šansa i odličan potez Lidzula. Lagan koš. Promašaj. Novi napad za Puljane. I kako blokada Gverina. Lidzul još jednom, licu najviši, koristi tu visinu jako dobro. Puna sada promašaja, treći, četvrti, da li će Lizu sada pogoditi? Neće i opet zamalo lopta dolazi u ruke Puljana. Ali ipak ništa od svega toga, novi napad za Pazin. Za malo su opet izgubili loptu, Burić za dva, težak promašaj. Su opet bili koraci, tako je, nije pazio Galešić.
opet na trenutak gube loptu, pa Zinjan je Zović, ne znao kome bi dodao, ali opet šansa Duverin, pod koš, loše dodavanje. Uljan je u kontranapadu. Promašaj, ušli smo u završne dvije minute utakmice. I sada se oglasio glavni sudac koji je ipak vidio nekakav dodir igrača Pazina. Vraća se lopta u posjed Puljanima. Luda završnica sada ovdje na utakmici. Sironić u kontri, imali šanse jedan protiv svih, vraća Zoviću, Zović ima otvorenu tricu, Zović za malo je pogodio. Ipak lopta za Puljane. Ali će ovo ući, neće niti to. Još jedan pokušaj i opet promašaj, Licul visok u skoku i Licul. Zna Licu kako koristiti ploču. I onda Zović doslovno ostavlja loptu u ruke Puljanima. To ne koriste. Sironić. Sironić ide u prodar. Sironić ništa. Licu li je hvatao tu loptu. 40 sekundi do kraja. Puljani su jako blizu pobjede, Licul. Visoki Licul kontrolira posljed lopte. Još je ostalo i 6 sekundi za napad Puljanima. Težak promašaj od istog napada. Još mala šansa za ekipu Pazina, Zović opet i Zović gubi loptu na trenutak. Visoku Licu za njega da bi pokušao. Još jedan pokušaj za tricu od strane Dverina, nije prošao i završne sekunde utakmice. Pula će doći do pobjede, ali prije toga će Suti još jednom svirati korake. I kraj prve utakmice Porečkog turnira, veliko slavlje za ekipu iz Pule. Konačan rezultat 25-21.